Ako informaciju dijelite sa svrhom širenja istine, te ako je akcent isključivo na informaciji, a ne na vašoj važnosti, na vašoj tobožnjoj genijalnosti, onda ste vi nosilac svjetlosti. Ako dijelite lažne informacije i poluistine, još ih podržite sa ushićenjem i sve to propratite sa emocijom, a koja kod ljudi izaziva strah, bijes, ljutnju ili bilo koje negativno stanje, vi se dakle time hranite. Vi ste onda u vlasti tame, vi širite mrak. Svejedno je kako to činite, svjesno ili nesvjesno. Ako dijelite negativnu informaciju, jer nekad je i to potrebno, da bi došli do svjetla, često moramo da prođemo kroz polje tame, onda se ona dijeli bez ostrašćenosti i namjere da izazove negativnost kod ljudi, nego sa svjesnom namjerom širenja istine sa svrhom dizanja svijesti. Svjesna osoba će da izvuče svatanje iz bilo čega, iz ničega će da izgradi čitav svijet, cijeo univerzum, nesvjesna će sve krivo da protumači, srušit će i taj postojeći. Širina čovjeka je širina njegovog srca. Njegovo srce postaje njegova svijest i što se više širi, to više ima mjesta i za druge, bez obzira na njihove različitosti i na prepreke koje razdvajaju. Snagom srca i širinom svoje svijesti, on nadilazi sve prepreke. Uska svijest znači i tjesno srce, malodušnost, nema tu puno prostora za druge, niti dubine za spoznaju. Usled skučenosti ostaje jako malo prostora za svjetlo. Ako se već niste subscribe-ovali na ovaj kanal, pravo vrijeme je to da uradite sada i tako podržite naš daljnji rad. I ne zaboravite da uključite zvonce kako bi pravovremeno dobijali obavještenja o novim videima. Hvala na pažnji do idućeg videa. Veliki pozdrav!